mislim da će uspjeti i da je jako čestit i pošten čovjek. Bošnjakinja sam, ali u njeg vjerujem. Željko Komšić je najpošteniji Bosanac. Najbolji Bosanac. Ja sam okoreli socijalista, okoreli SDP-ovac. Ali Lagudžija zadnje vrijeme pravi stvarno problema. Sa Dodikom se upario, pa ne zna ni on kuće ni šta će sam sa sobom, a kamoli sa Bosnom i Hercegovinom. Ja očekujem gospodina Željka Komšića da ako Bog da poveda tu Bosnu zemlju kako treba i naprijed da je poveda da ove sve idiote skine sa vlasti. Od Željka očekujemo da što prije oformi stranku i da bude ovakav kakav jest. Gospodin Željko Komšić je izuzetna moralna ličnost i mislim da zaslužuje svaku pažnju i pomoć u organizovanju njegove nove političke partije sa idejama koje je on zaista uvijek imao čiste, jasne, nedvosmislene.